Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme dočuo za Isusa i kralj Herod, jer se razglasilo Isusovo ime, te se govorilo: Ivan Krstitelj uskrsnuo od mrtvih i zato čudesne sile djeluju u njemu. A drugi govorahu: Ilija je, treći opet prorok kao jedan od proroka. Herod pak na to govoraše: Uskrsnu Ivan, kojemu ja odrobih glavu. Herod doista bijaše dao uhititi Ivana i svezati ga u tamnici zbog Herodijade, žene brata svoga Filipa, kojem se bio oženio. Budući da je Ivan govorio Herodu: Ne smiješ imati žene brata svojega. Herodijada ga mrzila i htjela ga ubiti, ali nije mogla, jer se Herod bojao Ivana. Znao je da je on čovjek pravedan i svet, pa ga je štitio. Kad god bi ga slušao, uveliko bi se zbunio, a rado ga je slušao. I dođe zgodan dan, kada Herod u svom rođendanu priredi gozbu svojim velikašima, časnicima i prvacima galilejskim. Uđe kći Herodijadina iza plesa. Svidje se Herodu i sustolnicima. Kralj reče djevici: Zaišti od mene što god hoćeš i daću ti. I zakleo joj se: Što god zaišteš od mene, daću ti, pa bilo to i pol moga kraljevstva. Ona iziđe pa će svojoj materi: Što da zaištem? A ona će: Glavu Ivana Krstitelja. I odmah žurno uđe kralju te zaište: Hoću da mi odmah dadeš na pladnju glavu Ivana Krstitelja. Požalosti se kralj, ali zbog zakletve i sustolnika ne htjede je odbiti. Kralj odmah posla krvnika i naredi da donese glavu Ivanovu. On ode, odribu glavu u tamnici, donese na pladnju i dade je djevojci, a djevojka materi. Kad zato dočuše Ivanovi učenici, dođu, uzmu njegovo tijelo i polože ga u grob. Riječ Gospodnja. U riječima Svetog Evanđelja izbrisali se svi. Čitamo Markovo Evanđelje, meni najdraži Evanđelje, ne samo što je najkraće, ima samo 16 poglavlja, nego zato što je jako jednostavno, direktno i traži jedan odgovor. U Evanđelju Marko piše kršćanima, zajednici, od koje traži jedan odgovor. Odgovor na pitanje: Tko je za tebe Isus? Lijepo je to i zgodno uzeti u ruke Sveto pismo, lijepo i zgodno živjeti kao kršćanin i tražiti odgovor na pitanje: Tko je Isus? A da, mi znamo, kad pitaš djeca vjeronauku tko je za tebe Isus, ma kažu: Pa da, sin Božji i spasitelj, tako dalje, tako dalje. I mi isto znamo odgovore, ali nije to to. Nije to to pitanje. Pitanje tko je za tebe Isus. Nešto znaš o Isusu. Nešto drugi kaže, nešto si pročitao, nego tko je za tebe. I cijelo Evanđelje postavlja se jedno isto pitanje. Zanimljivo je da u tom Evanđelju tko daje odgovor na to pitanje. Na odgovor na to pitanje daju nečisti dusi, jer oni ga poznaju, ali Isus isti čas kaže: Šuti, šuti, šuti. I odgovor na to pitanje daju oni koji su primili Božju milost. I opet Isus kaže: Šuti, šuti, šuti. Nikom ne riječi. Zabranjeno. Dok u drugim evanđeljima kažu na sve strane viču, govore, ovaj uvijek šuti. Svako čudo koje se dogodi u Markovom evanđelju događa se zato što postoji vjera. Drugo, kad se dogodi, Marko traži da se
Šuti o tomu, da se ništa ne kaže. Zašto? Pa da ne bi bilo nas blesana koji ćemo paziti njega samo radi čuda, radi glade, radi žeđi. Pa da ne bi bilo masa koji dolaze kod nekog karizmatika koji podiže ruku, pa oni ozdravljaju. Ne treba Isus tako. Isus tako ne traži. Isus nije došao prisiliti moju slobodu i moj život da mi vjerujem. On nije došao raditi abrakadabra. On nije došao nas lako spasti. On je došao položiti svoj život. On je došao nas služiti i nama se dati. On je došao spasti čovjeka tako da na sebe uzme svu naše siromaštvo. Zanimljivo je ko će dati odgovor na kraju. Nećemo reći, ko će te evanđelje, ko ćete vidjeti. Ko će dati odgovor na pitanje tko je Isus. Ovaj članak koji smo pročitali danas nalazi se na 6. glavi Markovog evanđelja. I ovdje Marko čini jedan prvi sažetak ono što se dogodilo prije. Naime, dogodio se jedna važna činjenica za Marka. A to je da Ivan je izgubio svoju glavu. Ivanu su podrezali glavu. I to je za Marka bitno. Zašto? Zato što onaj koji je trebao pripremiti put, pripremio je put. Izgubio je glavu. Sad smo spremni. Ova stvar se jako sviđa. Danas sam razmišljao, mislim da je evanđelista nije htio reći, ali će se svidjeti. Naime, da bi u tvom životu Bog počeo djelovati, ti moraš umrijeti sebi. Ti moraš umrijeti svome grijehu. Ti moraš umrijeti svojoj logici, svojim osjećajima, svojom razumu. Moraš umrijeti logici ovoga svijeta. Da bi Isus počeo djelovati. Znači, Isus je čekao da bude njegov trenutak. Njegov trenutak je bio kad se dogodilo ono sa Ivanom. Kad je Ivan izgubio glavu. Ivan je trebao umrijeti da bi Isus počeo. Zašto? Zato što je Ivan bio onaj koji je pripremio put. Nisam siguran da je evanđelista što htio reći. Ali ova duhovna misao mi se sviđa. Bog počinje djelovati kada ti prestaneš. Kada ti staneš. Koliko često u našem duhovnom životu mi imamo planove, želje, borbe, devetnice, klanjanja, obećanja, zavjete, ne znam što ne radimo, svašta ne radimo. Svašta. Eto, Gospodin počinje kad ti prestaneš. Jer dogod u mojim devetnicama, u mojim molitvama, u mom duhovnom hodu, u mom moralnom životu, jesam ja. Šta sam ja, sve jači, sve ja. Jednostavno, Bog ne dolazi do izražaja. Dolazim ja. Naime, znate šta? Ja se svojim na svakog drugog ja. Ja petkom ne jedem meso, ne jedem čokoladu. Ja. I tako dalje. Ide na misu svake nedjelje, znate li to? Ne, ja idem svaki dan, I tako dalje. Ja. Znam izmoliti kao i zdravo Mariju svaki dan. Ja. Ja oprašam svojim neprijateljima. Ja. Eto ti dobrog vjernika koji jednostavno sebe frcali i sebe gleda. I sebi se klanja. I sebe voli. A Bog mu je ono što mu treba da potvrdi njegovo ja. Zabluda. Moraš umrijeti da bi on počeo. Da bi on živio. Ponavljam, nisam siguran da je Marko to htio reći, ali nisam siguran. Ljudi pitaju se tko je taj Isus. Neki kažu uskrsnuo je krstitelj, neki kažu Ilija, onaj koji treba pripremiti put, drugi kažu neki prorok. Što god kažu, htjeli bi reći nešto lijepo o Isusu, ali što god kažu, krivo kažu. Krivo su mislili. I zanimljivo je da prečesto mi ljudi, kada razmišljamo ljudski, o bilo kojoj situaciji, o čitanju situacije u našem svijetu, o stanju našoj crkvi, o stanju u mojoj duši, o stanju među nama u našoj obitelji, mi prečesto krivo mislimo. Dobro mislimo, tražimo neki točan odgovor, dobar odgovor, trudimo se, ali krivo mislimo. Prečesto krivo mislimo.
često naše razmišljanje ljudsko, ako je samo ljudsko, jednostavno se ostavlja se tamo gdje vidimo. Ne ide dalje od našeg nosa. Zbog toga kršćan ne može biti čovjek koji se zaustavlja samo na svojim očima. Ne može biti čovjek koji se zaustavlja samo na razumu. Mora ići dalje. Vjera nije nešto što ja vadim iz svoga džepa i stavljam to dođe na crkvu. Sad je vjera. Uključi. Vjerniče, gdje je tvoja vjera na fakultetu? Gdje je tvoja vjera kada učiš? Gdje je tvoja vjera kada se šećeš po ulici na Splitu? Gdje je tvoja vjera kada sa svojim prijateljima, kad si na fešti, kad si u kafiću, kad si pred televizijom, kad si na kompjuteru? Gdje je tvoja vjera? Svugdje, u svakom trenutku. On je slobodan. I ti si s njim. Zbog toga, ako djeluje i ako se hrani i ako živimo samo ljudskih stvari, jednostavno mi postajemo oni koji će samo u nekim trenucima uključiti jedan fajl koji se zove duhovni život i to uključujemo nekad. Nedjeljom ujutro, uključi, petkom navečer, uključi, navečer spavati, uključi. I tako dalje, tako dalje. Je li to ono što Bog od nas traži? Je li to ono što Bog nas uči? Ne. Početak evanđelja po Marku i cijeli evanđelje po Marku će biti jako kritičan prema apostolima. Jako. Ako želite dobro nasmijati, ako želite vidjeti koje figurali rade cijelo vrijeme i ništa ne razumiju, pročite u evanđelju. On je jako sarkastičan prema njima. Jer jednostavno nisu razumjeli. Na kraju krajeva nisu mogli razumjeti. Nisu bili spremni razumjeti. I ovo za mene jako utječe. Zašto? Pa ako je Sveti Petar i društvo su radili takve gluposti, mislim, imam neko opravdanje, na dobro sam put, polako i ja ću daći. Jednostavno ovo je put za Gospodu. Istina, ja sam primio vjeru. Istina, primam sakramente, istina, živim i tražim. I Gospodin putuje sa mnom, Gospodin traži sa mnom. Gospodin se daje meni u svakom trenutku. Ali ovo je jedna pouka, jedna velika pouka danas. Ne možeš svojim sam. Ne možeš sam. Shvati to. Svi koji mislimo da bismo moralno uspjeli, da bismo nešto u životu ostvarili, svojim mišićima, svojom pameću, svojim trudom za zalaganjem, priznaj pred Gospodinom i reci ne mogu. Ne mogu. Dosta je duhovne oholosti. Dosta je mišljenja da ja mogu sam sebe spasti. Ipak nekako. Priznaj da ne možeš. Priznaj da jednostavno ne možeš. Da samo milost će mene spasti. Ovaj papa kojeg danas slavimo, Blaženi Pio IX, čak još nije svijet, ali ja ga slavim svejedno, jedan papa koji ima jako dođe. Jako dođe. I gledajući u ljudskim očima, njegov rezultat je bio katastrofalan. On kad je postao papa, imao jednu državu, imao jednu sliku crkve i tako dalje, kad je prestao biti papa, to više nije. Rezultat, minus. On je suđen od ovoga svijeta kao onaj koji je glavni neprijatelj napretka i civilizacije napretka. A on cijeloga života nastoji ostati vjeran. Kažu da ovaj papa je uvijek imao jedan duboki i veliki mir. Da nikada, u najtežim trenucima, kada je trebao bježati iz Rima, jednostavno nikada ga nije napustio mir. Braćo, i mi živimo u teškim vremenima. Svako vrijeme je teško, tako i naše. Ne gubimo mir. Ne gubimo mir spoznaje da smo Gospodinu, da nismo napušteni, da je On s nama. Zbog toga ja sam došao večeras, da bi se njime nahranio, da bi On postao u punini dio mene. Znam da moj grijeh čini to da On se udalji od mene, ali znam da bez njega ne mogu pobijediti grijeh. Gospodina, trebam zato što sam blag, zato što sam živ, zato što sam potrebit. Zato sam došao ovdje. Ne da dajem plus, ne da ja hranim svoje ja. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospodine, jer nikada ne dostojiš od nas. Hvala ti, Gospodine, jer se uvijek daješ. I kada ne zaslužujemo, ti se daješ.
Hvala Gospodine jer ti unaprijed nas voliš. Gospodine, hvala ti zato što ti unaprijed nam opraštaš. Hvala Gospodine jer danas u ove riječi si se nama dao. Gospodine, hvala ti što ćeš se zvoniti u oltaru i još jedan put reći svakom od nas. Uzmi i jedi. Uzmi i pij. Hvala ti Gospodine. Iako ne zaslužujemo da si nama i za nas sve. Hvala ti Gospodine što našim vremenima nikada nas ne napuštaš. Hvala ti što voliš našu domovinu, naš grad, našu mladost, naš život. Hvala ti Gospodine. Hvala ti Gospodine za svaki korak, za svaki osmijeh, za svaki zagrljaj, za svako okrepljenje. Hvala ti Gospodine jer jesi. Ja nisam da ti jesi. Hvala ti Gospodine. Zahvaljujemo Gospodine braće. Euharistija to znači. Euharistija znači da kao narod Božji još smo reći hvala. Koliko je toga? Zato trebamo reći hvala. To je moja radost. To je moja snaga. Nešto sam uspio, nešto sam shvatio, nešto sam postigao. Nego jednostavno zato što Bog